Braco i Seka. Braco uzeo svoju Seku za ruku pa joj rekao: Otkada je umrla majka, nema nam više sreće. Maćeha nas tuče i kad dođemo k njoj, gura nas nogom. Hrana nam ono malo tvrdih korica kruha što joj ostane. I psiću ispod stola bolje je. Njemu kad baci pokoji bolji zalogaj. Bože, kad bi to znala naša majka. Hajdemo zajedno u svijet. Išli su preko livada, njiva i kamenja, pa kad prokapa kiša, Seka reče: Bog i naša srca plaću zajedno. Predvečer stigoše u veliku šumu, pa umorni od jada, gladi i duga puta, sjedoše u duplju stabla i zaspaše. Kad se ujutro probudiše, sunce već visoko odskočilo, sja i grije u stablo. Progovori braco Seki: Žedan sam, kad bih znao za izvorić, išao bih se napiti. Čujem kao da žubori. Braco ustane i uzme Seku za ruku da potraže kakav zdenčić. Zla je maćeha očito bila vještica. Jamačno je vidjela kad je dvoje djece otišlo, pa je kradom pošla za njima, kako to čine vještice, te je sve izvore u šumi začarala. Kad nađoše izvorić što blistajući preskakivaše kamenje, htjede braco da se na njem napije, ali Seka ču kako studenčić žuboreći govori: Tko iz mene pije, prometnuće se u tigra. Tko iz mene pije, prometnuće se u tigra. Na to Seka vikne: Nemoj piti, braco, molim te, prometnut ćeš se u divlju zvijer, pa ćeš me razderati. Braco ne htjede piti, premda ga je žeđ silno morila. Čekat ću do drugog izvora, uzdahne i pođe dalje. Kad naiđoše na drugi izvorić, ču Seka kako i taj kazuje: Tko iz mene pije, prometnut će se u vuka. Tko iz mene pije, prometnut će se u vuka. Na to Seka vikne: Nemoj piti, braco, molim te, prometnut ćeš se u vuka pa ćeš me progutati. I braco ne htjede piti. Čekat ću dok dođemo do drugog izvora, ali onda ću piti, govorila ti što mu drago, crknut ću od žeđi. Kad su bili kod trećeg izvora, opet ču Seka kako studenčić žubori: Tko iz mene pije, prometnut će se u srnu. Tko iz mene pije, prometnut će se u srnu. Ah, na to će Seka: Nemoj piti, braco, molim te, prometnut ćeš se u srnu, pa ćeš pobjeći od mene. No braco odmah kod studenčića klekne, sagne se i napije. Čim se prve kapi dodirnuše njegovih usnica, legne on poput laneta. Sestrica plakaše zbog začaranoga brace, a plakaše i lane i žalosno sjeđaše kraj nje. Napokon će djevojčica: Ne plaći, drago lane, nikada te ostaviti neću. Odveže svoju zlatnu podvezicu i stavi je lanetu oko vrata. Zatim načupa rogoza, isplete mekanu uzicu, priveže životinjicu i povede je sa sobom. Idući tako sve dublje i dublje u šumu, dođu napokon do neke kućice. Djevojčica zaviri u nju. Vidjevši da je prazna, pomisli: Ovdje ćemo stati i stanovati. Potraži lišća i mahovine da lanetu napravi mekan ležaj. Svako bi jutro izlazila da nakupi korijenja, jagoda i oraha, a lanetu bi donijela svježe trave. Ono je iz njezine ruke jelo i veselo bi skakalo. A kad bi Seka uvečer bila umorna i izmolila svoju molitvu, naslonila bi glavu na leđa lanetu i tako bi blago usnula kao na svome jastučiću. Da je braco imao svoje ljudsko obličje, bio bi to divan život. Tako su neko vrijeme živjeli u pustoj samoći. Dogodilo se te kralj one zemlje priredio u šumi velik lov. Zaori kroz drveće svirka rogova, lavež pasa i vesela vika lovaca, a kad lane to čulo,
stane ga želja vući onoj hajci i veselju. A, pusti me u lov, ne mogu više izdržati, zamoli ono Seku i moljakaše dok ga Seka ne pusti. Hajde, ali vrati mi se navečer, upozori ga Seka. Zatvorit ću zbog lovaca vratašca, a da te mognem prepoznati, pokucaj i kaži, Seko, otvori mi vratašca. Ako ne kažeš tako, neću ti otvoriti. Na to Lane iziđe skokom i bi mu vrlo ugodno i drago vani na zraku. Kralj i njegovi lovci opaze lijepu životinju i pohitaju za njom, ali je ne mogaše stići. Kad smatrahu da su je već uhvatili, skočila bi preko grmlja i nestalo bi je. Kad se smrknulo, dotrča Lane do kućice, pokuca i reče, Seko, otvori mi vratašca. Na to se vratašca otvore, Lane skoči unutra i svu noć počivaše na svome mekanom ležaju. Sutradan opet poče lov, pa kad Lane ču rog i lovački uzvik ho ho, uznemiri se i progovori. Seko, otvori mi, moram izaći. Seka mu otvori i upozori ga. Uvečer se moraš vratiti i reći lozinku. Kad kralj i njegovi lovci i opet opaziše Lane sa zlatnom vrpcom oko vrata, pohitaju svi za njim, ali ono bilo brzo i okretno. Tako to trajalo čitav dan. Napokon ga uvečer lovci opkole i jedan ga rani malo u nogu te ono hramljaše i trčaše polako. Jedan se lovac šuljao za njim i došavši do kućice ču kako zove. Seko, otvori mi vratašca. Te opazi kako se vrata otvaraju i odmah zatim zatvaraju. Lovac to dobro uoči, vrati se kralju i ispripovijedi mu što je vidio i čuo. Na to kralj reče, sutra ćemo opet loviti. Seka se silno uplaši kad vidje da je njezino Lane ranjeno. Ispra mu ranu, stavi na nju trave i reče, lezi, drago Lane, pa ćeš ozdraviti. Rana bila neznatna, te Lane sutradan nije ništa boljelo. Pa kad opet ču lovačko veselje, odlučno će. Ne mogu više izdržati, idem tamo, neće me uhvatiti tako lako. Ubit ćete, Seka će kroz plać, a ja sam ovdje sama u šumi i bez igdje ikoga na svijetu, ne mogu te pustiti. Onda ću ti umrijeti od žalosti, odgovori Lane. Kad čujem rog, izvan sebe sam. Sestrica nije znala što bi. Teška srca otvori mu vrata i Lane skoči čilo i veselo u šumu. Spazivši ga, kralj zapovjedi lovcima. Gonite ga čitav dan sve do noći, ali da mu nitko ništa nažao ne učini. Kad je sunce zapalo, zapovjedi kralj jednome lovcu. Hajde, pokaži mi šumsku kućicu. Pa kad bijaše pred vratima, pokuca i poviče. Seko, otvori mi vratašca. Na to se vrata otvore i kralj uđe. Pred njim stajaše djevojka, lijepa kakva još nikada vidio nije. Djevojka se uplaši kad ugleda da to nije Lane, već čovjek sa zlatnom krunom na glavi. No kralj je milo pogleda, pružio je ruku i reče, bi li htjela poći sa mnom u moje dvore da mi budeš draga žena? Hoću, radosno će djevojka, ali i Lane mora sa mnom, neću bez njega. Neka ostane kod tebe dok živiš i ni u čemu ne smije oskudijevati. U to Lane doskakuta. Sestrica ga priveza za uzicu od rogozovine, dohvati ga rukom i iziđe s njim iz šumske kućice. Kralj uzme lijepu djevojku na svoga konja i odvede u svoje dvore, gdje u veliku sjaju bude proslavljena svadba. Ona tako postane kraljicom, te njih dvoje dugo življahu zadovoljno. Lane su čuvali i njegovali i ono veselo skakutaše po kraljevu vrtu. Zločesta maćeha, zbog koje djeca bjahu pobjegla u svijet, mislila da su sestricu razderale divlje zvijeri u šumi, a bracu kao Lane da su lovci ubili.
no kad ču da su tako sretni i da im je dobro, probudi se u njezinu srcu zavist i zloba, te samo smišljaše kako da ih oboje unesreći. Njezina prava kći, slijepa na jedno oko i ružna kao ponoć, prigovaraše joj: meni bi pripadalo da budem kraljica. Šuti, stara će pomirljivo, kad dođe čas, pobrinut ću se. Vrijeme dođe, kraljica rodi lijepa dječačića. Dok se kralj upravo nalazio u lovu, stara vještica uz podobi kraljeve sobarice uđe u izbu gdje je ležala kraljica i reče bolesnici: dođite, spremljeno je za kupanje, bit će vam dobro i očilit ćete. Požurite da se ne ohladi. I kći joj pomože. Odnesu njih dvije kraljicu u kupaonicu i polože u kadu, zatim zatvore vrata i pobjegnu. U kupaonici bijahu naložile paklenu vatru, te se lijepa mlada kraljica umalo uguši. Kad to učiniše, uze stara svoju kćer, natakne joj kapicu na glavu i položi je u kraljičinu postelju. Dade joj i obličje i izgled kraljice, samo joj nije mogla vratiti izgubljenoga oka. A da kralj ne bi opazio, morala je leći na stranu na kojoj nije imala oka. Kad se kralj navečer vratio kući i čuo da mu se rodio sinčić, od srca se radovao. No kad htjede svojoj dragoj ženi do postelje da vidi kako joj je, stara brže vikne: ni pošto ne valja dići zastore, jer kraljica još ne smije gledati u svjetlost, mora mirovati. Kralj se vrati, a nije znao da mu u postelji leži lažna kraljica. Kad je bilo oko ponoći i kad svi već spavahu, dadilja sjedići u dječjoj sobi kraj kolijevke i još bdijući opazi kako se otvaraju vrata. Prava kraljica uđe, uze dijete iz kolijevke na ruke i podoji ga. Zatim mu strese jastučić, stavi ga u kolijevku i pokrije perinicom. Ni lane nije zaboravila, pođe u kutić gdje je ležalo, te ga pomiluje po leđima. Zatim bez riječi opet iziđe. Sutradan zapita dadilja noćnu stražu je li tko noću ulazio u dvore, ali straža joj odgovori: ne, nismo nikoga vidjeli. Tako je dolazila mnoge noći, a da nije prozborila ni riječi. Dadilja ju je svaki put vidjela, no ne usudi se o tome govoriti. Kad prođe neko vrijeme, stane kraljica noću govoriti: što mi čedo radi, da li mi lane diše, još ću doći 2 put i nikada više. Dadilja joj ne odgovori, a kad kraljica nestane, otiđe kralju i ispripovijedi mu sve. Nato će kralj: Bože moj, što je to? Noćas ću ja uz dijete stražariti. Uvečer pođe u dječju sobu. Oko ponoći opet se pojavi kraljica. Što mi čedo radi? Da li mi lane diše? Još ću doći jednom i nikada više. Kao obično, prije no što je iščeznula, podoji dijete. Kralj se ne usudi progovoriti, ali je i drugu noć stražario. I opet je majka govorila: što mi čedo radi? Da li mi lane diše? Još sam evo došla i nikada više. Kralj se nije mogao obuzdati, priđe k njoj i reče: ti ne možeš biti nitko drugi nego moja draga žena. Da, ja sam tvoja draga žena, potvrdi ona. I toga časa oživje i bi zdrava, rumena i radosna. Zatim ispriča kralju o zločinu što ga počiniše vještica i njezina kći. Kralj naloži da se obje izvedu pred sud i budu osuđene. Kćer odvedoše u šumu te razderaše divlje zvijeri, a vješticu baciše u vatru te izgorjela. I kad od nje ne osta ništa drugo nego pepeo, lane opet poprimi ljudsko obličje. Seka i braco življahu tada zajedno i sretno sve do svoje smrti.